Marija, dobra večer, mir i dobro svima vama. Evo nas u trećem glazbenom izdanju ovoga dijela Ardeje, ovaj treći koncert večeras. Svaki, možemo reći, dan imamo radost, prigodu uživati u jednoj glazbi, vrhunskoj izvedbi. Večeras je to svakako na poseban način i ne treba trošiti riječi, dovoljno je samo reći Oliver Kern. Jedno svjetsko ime, jedna svjetska karijera i evo, nakon tolikih velikih scena u svijetu gdje je nastupao, možemo postaviti pitanje zašto i kako u Čapljini. Jedna mala Čapljina stavlja se uz bok i Rima, i Milana, i Berlina, i Beča, i Pariza, i Tokija, i Seula, i drugih gradova svjetskih u kojima je Oliver Kern nastupao. Ali ima razlog jer Oliver Kern je dio ovoga velikog projekta kojega već 10 godina radimo, međunarodni seminar klasične glazbe Ardeja i ovo jubilarno izdanje Ardeje svakako je povod za jedan svečani koncert, jedan svečani koncertni klavirski recital. Pa evo, nadam se da ćemo svi imati veliku i radost i čast nazočiti ovom koncertu ovdje večeras i ponijeti sa sobom toliko lijepoga što ćemo doživjeti na ovom koncertu, jer nekada samo ime jest zasigurno i garancija nečega kvalitetnog, vrijednog i dobrog. Tijekom večeri, tijekom koncerta, Oliver će se obratiti i uvesti nas u dijelo koje bude svirao, ono što budemo slušali, tako da nam bude još pozornost veća, da možemo doživjeti, ne samo čuti, nego i doživjeti ono što budemo slušali. Zahvaljujem se kako Oliveru, tako i svima koji su pomogli da se ovogodišnja Ardeja drži i održi i da ide svojim tijekom. Isto tako, hvala i onima koji nam pomažu financijski, grad Čapljini, Federalno ministarstvo kulture i športa, kao i Ministarstvo civilnih poslova, ali i svim ostalima koji na ovaj ili onaj način tu su od polaznika do profesora, do asistenata i svih onih koji su cijeli ovaj projekt uključeni. Također želim reći hvala i medijima, kako ovdje nazočnima, tako i ostalima koji prenose ova događanja i ono što kroz Ardeju ovdje i ove godine imamo prigodu doživjeti. Ladies and gentlemen, it's my honor to announce very famous and well-known pianist. One of the best, I would say, that is Professor Oliver Kern. Ali prije nego počne koncert, također želim upozoriti, ako tko nije isključio mobitel, nek to učini, kako bi se mogli uistinu uživati jedino isključivo samo u glazbi. Dear Oliver, we welcome you, we are always welcome here. Pozdravimo ga i započnemo.